Dobro večer poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović, vi gledate emisiju komentar i ja ću u ovoj emisiji nastaviti ono što sam počela prethodne, da razgovaramo o zločinima nad srbima o godišnicama zločina. Avgust je nekako mjesec sav u tom znaku. Moj gost večeras, istoričar Milan Gulić, Dobroveče, Drugi put u emisiji u stare pazovi. Dobro, Dobro večer. večer i hvala na pozivu. Evo ja bih odmah da razgovaramo o obeležavanju zločinačke akcije Oluja u Novom Sadu u prošle nedelje. Vi ste negdje izjavili da je, to, da je Novi Sad ovako važan i simbolično za Srbe. I to ne samo za Srbe koji su Srbi, nego i za Srbe, naravno, koji su i ostali da žive u Hrvatskoj. Pa tako je. Pa nekako od kako je, je komemoriranje žrtava Oluje podignuto na državnu razinu, Obično su organizatori, vlast, nastojali su da to bude u nekim mjestima sjećanja važnim za Srbe iz krajine. Bilo da je to most kod Sremske rače, kojim su većinom krajišnici stigli u Srbiju. Bilo da su to krajiška naselja, busije, pa čak i veternik. Bilo da je to novi sad koji zaista je primio veliki broj izbjeglica iz krajine, ne samo 1995. nego i ranije, i koji zaista predstavlja jedno u neku ruku okupljalište za Srbe koji danas žive u Hrvatskoj, odnosno za taj najvitalniji dio srpske populacije u Hrvatskoj, a to su Srbi zapadnog srema, istočne Slavonije i Baranje. U tom smislu je, eto, još jednom simbolika je napravljena. Međutim, ja bih rekao da od samog početka, od kako je komemoriranje Oluje podignuto na državnu razinu, da je to u samom uh, začetku ili u samoj ideji uh, jedna dobra praksa i volio bih da tu dobru praksu, da ta dobra praksa ne bude vezana za jedan režim i jednu vlast, već da jednostavno postane važno mjesto u kulturi sjećanja, kao što, kao što se obilježavaju recimo šumarice, bez obzira koje ko je na vlasti ili kao što se komemorira zločin u Kraljevu ili negdje drugo ili ili polažuvjenci pilotima za aprilski rat i tako dalje. Dakle, da to prosto ne bude nešto što je vezano za ovu ili neku drugu vlast. E sad, jako je važno pomenuti, komemoriranje žrtava oluje je u prvom momentu prvih godina bilo samo stvar krajiške populacije i prosto režim tadašnji se u to nije miješao i kako bi se miješao kad ima solidnu odgovornost za sudbinu Srba iz krajine. Međutim, negdje poslije 2000. godine te komemoracije postaju masovnije. Tu smo već mogli tada da vidimo i državne funkcionere, dolazio je tadašnji predsjednik Boris Tadić u crkvu Svetog Marka i onda sada pod aktualnom vlašću to dobija zaista jedan državni okvir. Međutim ja bih volio kad ste me već pitali da ukažem na jedan problem koji postoji sa komemoracijom. Dakle, državna komemoracija je e, jedno, to je dan sjećanja na srpske žrtve. Ali ono što je puno važnije za krajišku populaciju i uopšte za kulturu sjećanja na žrtve u Oluji jeste parastos koji se održava u crkvi Svetog Marka svake godine 4. avgusta. Međutim, kada je država odredila da je 5. avgust dan sjećanja, ta komemoracija je sa 4. pomjerena na 5. avgust. Ali u isto vrijeme jedan dio krajiških udruženja odlučio da se drži 4. avgusta, tako da nažalost mi danas imamo dvije, dva parastosa za oluju. I ljudi su zbunjeni. Jedan je 4. avgusta, drugi je 5. avgusta na istom mjestu u crkvi Svetog Marka. Kada vi tako podijelite jednu zaista važnu stvar kao što je komemoriranje velikog broja žrtava u Oluji, kada vi tako podijelite, onda je to siguran put da jednog trenutka toga više i ne bude. Odnosno, to lagano iščili iz našeg sjećanja jer ljudi dignu ruke do i kažu... Tako da. je, dolazi do zabune i već je došlo do zabune. Ljudi su pogubljeni, ne znaju da li da odu četvrtog, da li da odu petog i ko je sad četvrtog, a ko je sad petog, koje je udruženje. Ja tu ne bih ulazio u u to o kome se radi, ali bih zaista apelovao na udruženja koje to organizuju da u dogovoru sa državnim vlastima ili međusobno pokušaju da ipak nađu samo jedan od ta dva datuma. Tvrdoglavo insistiranje na jednom od ta dva datuma, nigdje nas neće odvesti, pogotovo zato što sa moje lično tačke gledišta je potpuno svejedno je li u pitanju 4. ili 5. avgust. 4. je oluja počela, 5. je već pao knin i simbolično je faktički ona tada završena. Dakle, s jedne strane, mi ako pokušamo nešto da e, utemeljimo u kulturi sjećanja, povučemo i neki potez kojim se vratimo dva koraka unazad. E pa, u slučaju komemoriranja žrtava oluje, očigledno da je to u pitanju. U Hrvatskoj se, nažalost, 5. avgust slavi kao dan domovinske zahvalnosti. A sad, kako Srbi tamo u Hrvatskoj mogu da obeleže ovaj dan? Dakle, jedni slave, a drugi obeležavaju taj zločin. Da, mislim, mislim se često koristi ovdje reč proslava. To sam vidjela negdje u, u par ove, Pa bez ikakve dileme. Medija da se tako, tako je. Ono što Hrvatska radi jeste proslava. I to prosto to traje već dosta dugo i mislim da bi trebalo da smo se već na to navikli i da se tome nešto pretjeramo, to ne čudimo. Znamo da se dešava, e, Nerijetko iz Hrvatske, iz Hrvatske ćete čuti opravdanje da to nije proslava same oluje već kraja rata, što nije, nije, na, nije otprilike na mjestu. A zašto nije na mjestu? Zato što ukoliko želite da obilježavate kraj rata, onda je recimo daleko pogodniji novembar i erdutski sporazum kada je zaista i formalno Hrvatska izašla iz rata, kada je postignut sporazum o mirnoj reintegraciji Slavonsko-Baranjske oblasti. Dakle, to je možda e, proslava kraja rata, a ovo je ipak proslava jedne operacije koja, bez želja da uopšte ulazimo u, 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 u njen, e, kako se često u Hrvatskoj govori, legitimitet, legalitet, dakle prosto to mi je manje važna stvar, ali je ostavila krvave tragove i to užasno krvave tragove i kada nešto iza sebe ima tako krvave tragove, ja nisam siguran da bilo šta tu treba da se proslavlja, proslavlja e, bilo gdje u svijetu. E sad što se Srba u Hrvatskoj tiče, Uh, mislim da atmosfera bude prilično napeta za knin i okolinu i to vjerojatno nije sasvim zgodno. A jedino što Srbi koji danas žive u Hrvatskoj mogu da urade i trebalo bi da urade i pogotovo koliko sam vidio od ove godine intenzivno i rade, a to su parastosi po crkvama, paljenje svijeća za žrtve i mislim da je to da je sasvim da. u redu i da tako i treba da bude i ništa više od toga se ne traži. A ja mislim da ni bilo kome to u Hrvatskoj ili negdje drugo ne bi trebalo da smeta. To vidim ove godine i po hramovima Srpske pravoslavne crkve i u Hrvatskoj, o Bosni i Hercegovini da i ne govorimo, Crnoj gori, evo, bio je Parastos i u manastiru Ostrog. Srbija je također izvan Beograda, imamo Parastose, bio je Kragujevac, još po neko mjesto Barajevo, još po nekom mjesto, ako sam zaboravio, ne zamjerite, neka gledalci ne zamjere. Dakle, prosto to je ono što je jako važno. Dakle, komemoriranje žrtava uh, sa što manje političkih poruka sa što manje zaoštravanja i onako zaoštrene situacije jer svaka ružna riječ koja se izgovori u Beogradu, u neku ruku se obije o glavu onim ljudima koji tamo Kaj, žive ili onome, ko uvijek, tako je, uvijek, ili onome ko ode ili onome tko ode da posjeti svoj rodni Kaj. kraj. Prosto u tom smislu bi E, možda trebalo smanjiti obraćanje pažnje na to šta je izgovoreno u Hrvatskoj i u kom kontekstu se odvija ta proslava, evidentno je proslava, da prosto da se ne lažemo, ovaj, i komemorirati i sjećati se žrtava i uporno insistirati na ozbiljnim razmjerama koje je Oluja imala i otuda e, na njeno izuzetno mjesto u sveukupnoj kulturi sjećanja čitavog srpskog naroda, ne samo, ne samo krajiške populacije. Evo pomenuli ste broj žrtava, o tome hoću da malo da razgovaramo. Ponovo se manipulira kao i svake godine brojem, pa se relativizuje, pa negdje ne znam, 250.000, negdje 200, negdje je ubijeno 2000, negde, evo, mi smo rekli prije emisije, tačan broj 1800, kako ste mi rekli. To je po Veritasovom je. popisu. Um, kažem ponovo, ista priča svake godine, nikako nekako da se ove, taj broj ustali, ali žrtve i dalje nisu popisane sve. Znači tu imamo, kad govorimo o ubijenima, naravno. Pa Ne, to znamo koliko je. Pa u principu to još manje znamo. Dakle, Aha, to još znači, manje ovaj broj znamo. nije konačan. Da kad uh, dakle, kad pričamo o protjeranoj populaciji, to je jako teško reći iz nekoliko razloga. Prvo, zato što Republika Srpska krajina za vrijeme svog postojanja nije izvršila, naravno, popis stanovništva. Postoje birački spiskovi, postoje neke procjene i ukoliko uzmemo te procjene, biračke spiskove, oduzmemo ono što je već protjerano u zapadnoj Slavoniji, oduzmemo ono što je ostalo u istočnom dijelu krajine, dakle ako uzmemo samo zapadni dio krajine, ta brojka teško da je veća od 220.000. Dakle, možda, eto, možemo da pričamo, ali to je zaista procjena, možda možemo da idemo do 250.000. Dakle, to je samo zaista procjena. Evo, prosto, kažem, vrlo imate relevantno, Možete, možemo i danas da nađemo u arhivima biračke spiskove iz vremena krajine. Naravno, birački spisak obuhvata punoljetne građane, ne maloljetne, ali ne možemo na osnovu biračkog spiska reći da je maloljetnih bilo pet put više, na primjer. To sigurno da nije. Imamo procjenu glavnog štaba, recimo glavnog štaba Srpske vojske krajine iz 1993. godine, da u čitavoj Republici Srpskoj krajini živi oko 430.000 ljudi. Prema svemu, rekao bih da je ta procjena ipak pretjerana, a i od 1993. do 1995. trend iseljavanja sa prostora krajine bio je strahovit. Pa ako oduzmemo istočni dio Slavonije, kao što sam rekao, zapadnu Slavoniju, teško da nam na tom prostoru može ikako ostati više od 250.000 ljudi, a ja bih rekao najvjerovatnije 220. Ali ne bih volio da ni u našem razgovoru ni uopšte sve svodimo na cifre, jer nisu protjerane nikakve cifre i nikakvi brojevi, protirani su ljudi oni su preživjeli svašta i to ratovanje sa ciframa najčešće nam doprinese tome da zanemarimo žrtve, da zanemarimo stradale, da izmučene i ostalo. Kada je u pitanju broj poginulih, pitali ste i za to. Ja zaista smatram kao relevantnu, trenutno najrelevantniju brojku koju navodi Dokumentacijalno informacijalni centar Veritas, a To je oko 1800 poginulih. Rekao bih da ta brojka može da se mijenja, kao što su i svi drugi popisi i spiskovi mijenjaju sa novim podacima, novim saznanjima, ali da drastičnih promjena tu teško da će biti. Ne vjerujem da mi sa 1.800 možemo da skočimo na 3.000 žrtava, a isto tako ne vjerujem ni da ćemo sa 1.800 pasti na 500. Dakle možemo da mijenjamo čovjeka gore ili dolje, da utvrdimo da je neko možda nije ubijen nego je umro u toj izbjegličkoj koloni. To je jedno potpuno drugo pitanje, ali rekao bih da je to neka relevantna neka. brojka. Međutim, koju god brojku mi uzeli, ja zaista mislim da su razmjere strahovite i po broju protiranih ljudi u nekoliko dana i po broju ubijenih u nekoliko dana. Naravno, u toj brojci se nalaze i oni ljudi koji nisu stradali za vrijeme formalnog trajanja operacije Oluja, nego i u nekoliko narednih nedjelja, pa možda čak i mjeseci. Dakle, u tom nekom, ali računamo ih kao žrtve Oluje. Dakle, u tom nekom smislu nesumnjivo se radi o ogromnoj operaciji, o ogromnom zahvatu, poslije kojeg je ostala pusta teritorija, posle kojeg su ogromna, kojeg je ogroman broj ljudi napustio za uvijek svoja ognjišta i pogledajte broj ubijenih. Ako uzmemo da je u čitavom građanskom ratu u Hrvatskoj stradalo oko 7200 ljudi. Od tog broja 1800 je u Luj, pa će nam biti jasno kolika je razmjera zločina i razmjera stradanja tih avgustovskih dana bila. Pa eto, u maju te godine je prethodila akcija Bljesak, gdje je za samo 36 sati, ako imam dobar podatak, protirano 15.000 Srba iz Zapadne Slavonije i niko od hrvatskih generala i dalje nije odgovarao za to. Tako je, operacija Bljesak je bez ikakve dileme predstavljala uvod u operaciju Oluja i bilo je sasvim jasno i Hrvatskoj da poslije uspješno pod navodnicima izvedenog Bljeska imaće mogućnost da izvede Oluju ili nešto slično. Bilo je jasno međunarodnoj zajednici da sa takvim tipom operacija može tiho da riješi taj gorući sukob u Hrvatskoj, a ne znam da li je bilo jasno srpskom rukovodstvu ma gdje je ono da se nalazi šta, šta predstoji. E, ja se sjećam jednog napisa e, u novinama koje su se zvale Vojska krajine i to je bio službeni list Srpske vojske krajine. E, to je jedini broj koji je izašao nakon bljeska prije oluje. E, naslov je stajao pad zapadne Slavonije nas je otrijeznio. Pa ne bih rekao ovaj, da, je to bilo, da je to bilo tako. Kao što dobro ste rekli, ne, procjene govore negdje oko 15.000 ljudi je protirano. E, gotovo 300 ljudi je stradalo, 283 ako se ne varam po popisima koje ima Veritas. E, I sad, prosto zapadna Slavonija je bila jedan... E, rekao bih, gotovo pa izolovani dio Republike Srpske krajine. Ona nije imala direktnog dodira sa ostatkom krajine. Dakle, krajina je u faktički obuhvatala tri međusobno nepovezane oblasti. Zapadna Slavonija je bila najmanja među njima, sa najmanjim brojem stanovnika, najteža za odbranu, jer se pretežno radilo o ravničarskom terenu. Naslanjala se jedino na Republiku Srpsku, odakle pomoć tada nije došla ni snage Ujedinjenih nacija nisu reagovali u tom momentu, što nije bio slučaj kada je reč o drugoj strani. Da, ali snage Ujedinjenih nacija ne reaguju ni u vrijeme oluje. Prosto one se sklone. Ne reaguju u tom smislu jer sad je pitanje njihovog mandata. Ne, reagu, ne reaguju u tom smislu što ne istrčavaju između dvije zaračene strane. Na koji način jesu, recimo, reagovala i možda to nije loše da se pomene Oko hiljadu ljudi je u Kninu i najbližoj okolini nije uspjelo da se izvuče pred naletom hrvatske vojske i svi ti ljudi su spas potražili u kampu Unprofora, odnosno da budemo precizni, Unkroa. Dakle, oko hiljadu ljudi je Unkro uspio tada da zaštiti. Nažalost, problem je bio sa malobrojnim muškarcima među njima, jer je Hrvatska želila da istražuje da, da li tu postoje ljudi koje oni potražuju. Međutim, većinom se radilo o civilnom stanovništvu koje je bez ikakve dileme su međunarodne snage recimo spasle. Dakle, imamo i takve primjere. Imamo i stradale pripadnike međunarodnih snaga u Oluji. Dakle, imamo čak i to. O ranjenima da i ne govorimo. Imamo i onaj slučaj u dvoru gdje se doslovno pred očima snaga Ujedinjenih nacija dešava masakr onih nesretnih invalida, ljudi sa posebnim potrebama, koji su pobijeni kao, kao zečevi zaista. I to je, to je jedna od najmračnijih epizoda Oluje, rekao bih. Doslovno je uletela vojska, pobila je te nepokretne ljude i odatle odatle otišla. Dakle, to je faktički bilo nedaleko od kampa danskog, ako se ne varam, danskog bataljona. Dakle, prosto tu očekivati da će vas zaštititi međunarodne snage je bilo prilično naivno. Pogotovo što već i u vrijeme bljeska i u vrijeme oluje, to više čak nije bilo ni u njihovom imenu. Dakle, kada se 92. u proljeće pojavljuje UMPROFOR na bivšem jugoslovenskom prostoru, dakle UMPROFOR, United Nations Protection Force, dakle zaštitne snage Ujedinjenih nacija, a kada dođe već do bljeska i oluje, UMPROFOR i dalje postoji, ali u Bosni i Hercegovini, dok u Hrvatskoj više nema UNPROFORA, već postoji nešto što se zove UNCRO, odnosno misija Ujedinjenih nacija, odnosno operacija Ujedinjenih nacija za ponovnu uspostavu povjerenja. Zamislite. Dakle, za ponovnu uspostavu povjerenja. Znači to, ovaj... <laughs> onako namenski. <laughs> da, da. <laughs> I prosto, e, naravno, još uvijek, je, još uvijek su svi te međunarodne snage nazivali unproforom Čak i u službenim dokumentima krajine uvijek se navodi kao UNPROFOR, premda je to formalno bio UNKRO. Dakle, neka velika zaštita od njih se nije mogla očekivati. Zaštita kad je zapadna Slavonija u pitanju mogla i morala je da se očekuje od Vojske Republike Srpske i naravno od drugih dijelova Srpske vojske krajine, a ne samo slabašnog 18. korpusa koji je pokrivao to područje i zaista bio je vjerovatno naj, najslabiji korpus u sastavu Srpske vojske krajine. Međutim, do toga nije došlo i to je jedna, također rekao bih, mračna epizoda, hajte da kažemo, srpsko-srpske solidarnosti ili odsustva iste, o kojoj će se pričati u narednom periodu i rekao bih, potrebna su nam još i dodatna dokumenta i dodatna svjedočanstva, ali već neke stvari Već neke stvari vidimo i vidjeli su čak i savremenici tog tada. Evo prilog to vaše komentaru. Na jesen nas očekuje i premijera filma Oluja, reditelja Miloša Radunovića. pretpostavljam da ste vidjeli trailer pre par dana. Da. Uh, izazvaju toliko polemika na društvenim mrežama da, da je prosto <laughs> zaneverovati. Hajde sada što, što su Hrvati reagovali negativno, to se negdje i očekuje. Ali imali smo neka pisanja naših blogera u Srbiji koji negoduju zašto niste pustili Šešeljev govor u Kninu, zašto nema reči o planu Z4. Mislim da je to nepotrebno u ovom trenutku takve stvari izlačiti da jednostavno ta tišina prekine. To je važno da se samo o tome priča kao i o Jasanovcu na kraju krajeva kada govorimo o filmu. Ali evo da kažemo nešto o tom fenomenu da srbi ovako napadaju Srbe. Pa ja prvo uvijek smatram besmislenim da se govori o nečemu što niste pogledali, dakle da da kritikujete film ili knjigu koju niste film koji niste gledali, knjigu koju niste čitali, dakle to mi je negdje u neku ruku i odsustvo e, dobrog vaspitanja. E sad ovdje te kritike prosto jasne su mi sa hrvatske strane jer je, očekuje se da taj film baci jedno drugačije svjetlo koje je potpuno suprotno od dominirajućeg shvatanja u Hrvatskoj da, pa onda o tu da... Traktorijada, traktorijada, da, Naravno, ali to su pogredna pa, pogrdna, po, pogrdna komentarisanja na društvenim mrežama. A na društvenim mrežama imate svega. Ja zaista ne bih uzimao za ozbiljno ovaj komentare ni sa društvenih mreža jer tu izađe ono najgore iz ljudi. Da bez obzira uh, na svu moć koju imaju zapravo. Imaju naravno. Ali mislim da ljudi tačno znaju. Imaju, kim imaju prosto prosto kada vas neko izvrijeđa po društvenim mrežama, to na kraju ipak ostavi traga koliko god vi govorili da je to nevažno. Tako. Dakle, međutim ja ovdje samo govorim da je nevažno u kontekstu nekog opšteg suda o nečemu. Tako hajte je, da sačekamo jedno, da. Tako je hajte da sačekamo taj film da vidimo kakav će on da bude i da ga kritikujemo kao filmsko ostvarenje ali i pogled na historijske događaje dakle tu je, to je uvijek ono um, gdje rekao bih, filmadži filmađije pokušavaju da se izvuku i kažu da li to je naša vizura međutim ukoliko vi doslovno pratite historijske uh, događaje uh, vi pretendujete da objasnite nešto što se u istoriji događalo kroz film Naučnik će to raditi kroz knjigu, publicista također, neko kroz novine, a vi kroz film. I sad ukoliko ste uhvatili to da radite, ukoliko ste se prihvatili tog posla, onda morate da budete spremni i na kritiku. Kao najbolji primjer toga, evo pogledajte recimo kvalitet serije Kraj dinastije Obrenović, to je izuzetna serija. Pogledajte recimo odsustvo kvaliteta serije Aleksandar od Jugoslavije. Vjerojatno nešto najgore. Pa i Nemanjići su ovako imali dosta. Kritika tako je, tako je. Nemanjići su imali dosta kritika i potpuno ih zavređuju. s tim što eto kao neko ko se bavi 20. vijekom bolje ću vidjeti šta sve ne valja u Aleksandru od Jugoslavije nego u Nemanjićima, premda se slažem sa vama. Dakle, je odlična serija. Odlična to je fantastična serija. Dakle, i to je rađena je u jedno vrlo teško vrijeme sa vrlo oskudnim sredstvima sa 95. -te, 95. -te, 95. -te, baš 95. Baš 95 i sa tehnikom koja je bila potpuno drugačija od ove današnje, pa, on, pa ipak je daleko bolje urađeno nego ono što vi radite danas. I najvažnije, ono što radite danas je dosadno. I Nemanjići i Aleksandar Jugoslavije su u prvom redu dosadni. Dakle, prosto, od ovog filma očekujemo da on, koliko sam shvatio, on kroz običnog čovjeka prati dešavanje u Oluji, ali to, su, to je također smještanje jedne fiktivne ili stvarne priče u stvarne istorijske događaje i očekujem da taj film u tom smislu bude dobar, da očekujem, ne znači da će da bude, ali volio bih, ajde da budem precizan, volio bih da taj film tako izgleda, da li će, ne znam, vidjet ćemo. Tako da u tom smislu ja zaista se ne bi nešto previše osvrtao na te komentare, ali kad ste ih već pomenuli, volio bih da odgovorim i čini mi se već da tu djelujem kao papagaj kad je u pitanju plan Z4. Dakle, plan Z4 pretpostavljam da niko ne bi znao za njega, ni u Krajini se o njemu toliko nije pričalo, niti se u Srbiji o njemu toliko pričalo, da ga u godinama nakon pada Krajine sistematski nije uvijek pominjao Vuk Drašković. Kao političar, tadašnji, i da li je sadašnji, ne znam, često je pominjao plan Z4, ali u kontekstu u kome je krivicu za sva dešavanja u krajini, računajući oluju, svaljivao na Beograd. Pride za obilazeći za za često stvarnost. Dakle, plan Z4 je, se pojavio u januaru 1995. On zaista jeste stvarao autonomnu srpsku krajinu unutar Hrvatske, koja je imala zaista jedan nevjerovatno visok stepen, barem prema predloženom dokumentu, visok stepen autonomije ali ona nije obuhvatala najveći dio tadašnje Republike Srpske krajine. Obuhvatala je samo područje Sjeverne Dalmacije, Like i područje oko Korduna i Banije. Dakle, pride međusobno nepovezana. To je jedna stvar. Druga, stran, dru, druga stvar, plan je bio nezadovoljavajući i po Hrvatsku i po Srpsku, odnosno krajišku stranu. S tim što ga Hrvatska prihvata, pretpostavljajući ili znajući da krajiška strana neće, kao što i nije. Međutim, to što je plan odbijen ne znači da bi njegovim prihvatanjem stvari bile drugačije. I ako pogledamo, recimo, Ante Kotromanović, koji je kasnije bio hrvatski ministar odbrane, izjavio da je taj plan prihvaćen, onda Oluja ne bi bila u osmom mjesecu, ali bila bi u desetom. I tako dalje, i tako dalje. Dakle, prosto sve svoditi na plan Z4, ja e, mislim da je prilično neodgovorno i e, e, predimenzionirano. To je bio, pogledajte koliko je takvih planova propalo u Bosni i Hercegovini, pa ni jedna strana baš nije sve izgubila. Apsolutno, da. Neke planove odbijala srpska strana, mm -hmm. neke planove odbijala muslimanska, odnosno bošnjačka strana, jedino hrvatska strana nije odbijala ni jedan mirovni plan u Bosni i Hercegovini, jer je u potpuno drugoj poziciji. E, Dakle, niti je srpska strana sve izgubila odbijanjem planova, mnogo jeste, ali sve nije, niti je muslimanska strana izgubila. Dakle, ukoliko pokušavamo da nađemo mirovno rješenje, a u prvom redu da sačuvamo živote ljudi na njihovim ognjištima, onda ćemo nakon odbijanja jednog plana da vidimo da ponudimo drugi. I najvažnije od svega, dva dana prije Oluje, u ambasadi Sjedinjenih američkih država u Beogradu, Milan Babić traži, kao tadašnji premijer krajine, on traži prihvatanje plana z četiri. Na tomu je rečeno da taj plan više nije u opticaju. On moli da se prihvati nešto za što bi se, odnosno da, se, da Srbi prihvate ono što se od njih traži, ali da se kaže da je to na bazi plana Z4, što Galbraith prihvata. Galbraith kao hrvatski ambasador u, pardon, američki ambasador u Hrvatskoj. On odlazi kod Uđmana i kaže, da nema razloga za napad jer jel te Srbi su to prihvatili. Dan prije Oluje imate pregovore između delegacija Krajine i Hrvatske u Ženevi gdje Krajina također prihvata apsolutno sve osim onoga što je Hrvatska strana rezolutno tražila, a to je momentalna predaja i reintegracija u Hrvatsku. Mislim, da je jako bitno znati ove činjenice istorijske. I prosto... Moglo uh, se komentariš u planu Z4? Tako, uh, mi, možemo da, mi možemo da komentarišemo plan Z4. On jeste važan, kao što i svaki neprihvaćeni plan u Bosni i Hercegovini jako važan. I u svemu tome, to je legitimna tema, i o svemu tome, tome mi pričamo. I nauka se time bavi, i ljudi govore. Pogotovo, recimo, kad je u pitanju kutiljerov plan. Zato što ono što je ponuđeno Kutiljerovim planom, a odbila je muslimanska strana, je manje više ono što mi imamo danas. Samo u vremenu izgub, izgubljeno 100.000 ljudskih života i Bosna i Hercegovina potpuno razorena. Dakle, to je legitimna tema, ali ne možemo sve što se 1995. godine dogodilo objasniti odbijanjem plana za 4 Eto, prosto ono se o tome radi. To je početku pričali kad se nešto uzme kao paradigma i onda se je. to provlači kroz I ne samo to, nego vi, imate, nego vi imate jedan tekst pomenutog političara koji je napisan, čini mi se, 2015. koji ljudi besomučno dijele na mrežama svake godine da, da, kada dođe oluja. I prosto to mi... se mijenja datum. Tako je, samo se mijenja datum. I to prosto dijeluje kao pokušaj da se zatvore oči i zažmuri na stradanje tog naroda. I da nam bude lakše tako što ćemo svu krivicu da svalimo na njih i na Beograd. Beograd ima lavovsku odgovornost za sve ono što se dogodilo. Knin ima lavovsku odgovornost za sve ono što se dogodilo. Ali većina tih nevoljnika nema nikakvu odgovornost. Evo kada govorimo o, o Srbima, koji, o malom broju Srba nažalost koji su ostali u Hrvatskoj, nije isto naravno danas biti Srbin u Srbiji i Srbin u Hrvatskoj. Sad pitanje da li ikada i bilo tamo to lako. Um, Gradonačelnik Novog Sada je prilikom obražavanja Luji rekao da bi trebalo ekonomski pomoći uh, Srbima u Hrvatskoj. Koliko je to moguće u ovom trenutku kada ni pravo na jezik čini mi se ne može da se ostvari kako bi trebalo, a stalno idu nekakva zatezanja, pogotovo u ovim danima obeležavanja zločina nad Srbima. Da li je to uopšte moguće? U moguće. U budućnosti. moguće. Moguće, naravno. Ali to mora da bude sastavni dio jedne sveobuhvatne politike države Srbije Uh, i to ja to često ponavljam, ne radi sijanja nekakvog novog razdora, rat je završen, gotovo je, uh, u tom smislu ne, ali da se pomogne tim ljudima da ostanu na svojim ognjištima, da stvore egzistenciju tu gdje su i njihovi preci to radili i najvažnije od svega da ipak sačuvaju taj svoj nacionalni identitet. A to da Srbi sačuvaju svoj nacionalni identitet, rekao bih, nije, ne bi trebalo da bude samo interes Srbije, već i interes današnje Hrvatske. Nema više Srba u onom broju u kome ih je Franjo Tuđman i neki drugi posmatrali kao remetilački faktor. Današnji Srbi nikako, ni pod kojim uslovima nisu i ne mogu da budu remetilački faktor u Hrvatskoj i nije zgorega da ih i Hrvatska što više njeguje kao jednu, jednu raznolikost koja postoji unutar te zemlje. Da li se to tako posmatra, o tome možemo i tekako da polemišemo ali prosto onako kako Srbija njeguje e, Rusine, kako njeguje Mađare i druge, e, druge e, narode koji žive na teritoriji Republike Srbije. Dakle, u tom nekom smislu to bi trebalo da bude interesi Hrvatske. Dakle, Srbija može da pomogne. Zašto? Ne bi trebalo da se osvrćemo samo na incidente koji su nesumnjivi, koji postoje. Ti ljudi, uprkos tome, tamo žive. Dakle, to što se negdje neke ružne stvari sporadično dešavaju, možda negdje i često ali ja bih rekao sporadično, popisuje Srpsko narodno vijeće vrlo pedantno sve te incidente i ima bar jedan dnevno u principu, nekakav. To što se negdje nešto ružno dešava ne znači da treba da igramo ruke od tih ljudi. Dakle, onda po toj logici Kosovo i Metohija trebalo bi svi onim ljudima po toj logici naglašavam po toj logici da me neko pogrešno ne shvati, trebalo bi svim tim ljudima onda reći, ajte vi, iselite se jer mi da vam garantujemo bezbjednost i na koji način ne možemo. Upravo zato i naglašavam. Upravo da. zato i naglašavam. Dakle, prosto u tom smislu tim ljudima treba pomoći i pride. Zašto? Zato što um, najčešće um, mi Srbe u današnjoj Hrvatskoj posmatramo kroz prizmu onih malobrojnih povratnika na prostor nekadašnje Republike Srpske krajine. Dakle, to je mahom staračka populacija koja živi u selima, negdje imaju malo bolje, negdje malo lošije uslove, koji se uglavnom bave poljoprivredom, stočarstvom, organskom proizvodnjom hrane i to je sve. E, ili eventualno gledamo one Srbe koji su ostali da žive u gradovima i poslije 30 godina ispiranja mozga i kom, nabijanja kompleksa krivice, pitanje je koliko uopšte smiju da se osjećaju kao Srbi ali trećina srba u hrvatskoj živi u istočnom dijelu i to je najvi... ono što sam rekao na početku to je najvitalniji dio srba u hrvatskoj ti ljudi imaju školovane ljude tamo postoje obrazovani ljudi tamo postoje srpske institucije imamo uh, srpski kulturni centar u vukovaru imamo srpski dom u vukovaru imamo milankovićev centar u dalju uh, dakle zaista to je jedna vrlo vitalna i jaka zajednica i ako kroz njih posmatramo onda vidimo da i kako tim ljudima treba pomoći da oni budu sigurni da svoju nacionalno ime mogu da čuvaju jer će iza njih stati Srbija. Koja će pomoći ako postoji mogućnost i dogovor sa hrvatskom stranom, sa otvaranjem nekakve fabrike, sa doniranjem poljoprivrednih mašina, sa mogućnošću da ti ljudi pokrenu posao, dakle kao što je u ostalom Srbija radila i ovdje svojim građanima. Dakle, vi podnesete projekat u lokalnu samoupravu, da želite da otvorite radnju koja će nešto raditi, i ukoliko neko prouči i kaže ovaj projekat je dobar, država vam bespovratno da određena sredstva. Dakle, zašto ne bi na isti način se tako pokušalo nešto i tamo. Na ovom sadu postoje, <tip> ja se udruženje Slavonije, Baranja, Srem. Je li tako? Je li uvek aktivno? Imate vi ono takvih udruženja, da. Isto dosta da, da radi na tom planu, da kažem. Imate vi puno takvih udruženja i to je opet priča o našoj, našoj, problema, opet priča o našoj razjedinjenosti. Mm -hmm. Tih udruženja imate na desetine neka su potpuno neaktivna, neka nešto rade, uglavnom u okvirima Srbije, tek po koje udruženje uspjeva da ostvari rezultat i među Srbima povratnicima, ali takvih je, takvih je vrlo malo. Međutim, ukoliko vidim takve poteze, ja, zaista, ja, ja ih zaista toplo pozdravljam, jer tim ljudima treba pomoći i pokazati im da nisu zaboravljeni. Pogotovo zato što Srbi iz Hrvatske koji žive danas u Hrvatskoj nisu jedina, na, jedina populacija, odnosno jedini dio srpskog naroda koje možemo smatrati Srbima iz Hrvatske. To su i oni koji žive u Srbiji i dalje su oni Srbi iz Hrvatske u kontekstu vezanosti za svoj rodni kraj, za, za, za groblja predaka, za svoje crkve. Ti ljudi nerijetko odlaze u zavičaj, troše fin novac od koji a dio tog novca odlazi u džepove naših ljudi koji tamo žive, obnavljaju crkve, pokušavaju da učine bilo kakav dobar gest da privuku one koji žive izvan Hrvatske, da češće dolaze u svoj zavičaj, ali i da pomognu onima koji tamo još uvijek žive. Jer kidanjem svih veza sa tim krajem, u stvari smo potpuno pokidali veze i sa onim ljudima koji tamo žive i svešćemo se samo na to da kukamo o tome kako smo vidjeli negdje napisano ušato u. Šatou. To jeste jedan, jedna ružna poruka, jedan ružan signal, ali mislim da to moramo da ostavimo sa strane. Ja bih rekao da Srbija vodi jednu mudru politiku kada je reč o odnosima u regionu na relaciji, da kažem evo, Srbija, Hrvatska republika, Srpska, stalno pomenula sam, postoje te nekakve zategnute situacije, onda imamo to da hrvatski predsjednik pravi komediju od zabrane predsjednika Vučića da ode u Jasenovac. Znači, dakle, govorimo o zabrani da se posjeti Jasenovac i o tome se danima u ovaj, medijima pričalo, ali pravljenje komedije od toga, ja ću, ne znam, uzeti Vučića za ruku pa ću ga odvesti u Jasenovac, to ovako može vrlo jezivo da zvuči kad se pročita, <laughs> može imati dvostruko znači. Znate kako, sad u neku ruku ulazimo, vi ja, na klizav teren koji se zove Zoran Milanović, iz prostog razloga što je, rekao bih da Zoran Milanović kao predsjednik Republike Hrvatske se beskreno zabavlja okay. na tom mjestu, jer ustavna ovlašćenja predsjednika Republike Hrvatske kao u ostalom i predsjednika Republike, Srpske, Republike Srbije nisu naročito velika okay. i on prosto vidi zabavu u tim svojim beskrenim šaradama okay. izlivima okay. duhovitosti pod navodnicima okay. pred televizijskim ekipama i kamerama međutim nerijetko su njegove izjave sa stanovišta mnogih ljudi u srbiji ali mnogih srba uopšte bile vrlo interesantne i vrlo privlačne pa su onda ljudi nerijetko spremni da se prave da nisu čuli one koje su itekako koje kako one izjave koje itekako idu na štetu interesa srbije i srpskog naroda a milanović neizmjenično izmjenično ima jedne druge treće pete rekao bih da se i on sam u svim tim izjavama prilično, prilično gubi naravno ima nekih izjava koje su zaista bile vrlo interesantne i ne očekujete ih od predsjednika hrvatske ali realno čovjek se zaista u tome gubi i rekao bih da najveći dio hrvatske javnosti se hvata za glavu kad milanović izađe pred mikrofone neki ljudi se dobro zabavljaju pogotovo oni koji nisu direktno vezani za za, za hrvatsku pa onda u principu imate jednog komičara kao predsjednika to moram da priznam da meni nekako najviše da, tako kao izgleda zelenski da u, rekao bih da su obojice loši komičari tako nekako, tako nekako ispada dakle prosto u, u tom nekom smislu ne bih ja ni obraćao pažnju previše na njegove izjave e sad kad je u pitanju odnos, odnos srbije prema, prema srbima u regionu to je, to je jedna duga tema i rekao bih više politička nego što bi bila stručna ali ono što ja volim da pomenem jeste da saradnja između Srbije i Hrvatske i postoji. Nisu, nisu odnosi Srbije i Hrvatske samo izjave političara oko Oluje, oko Jasenovca ili nešto slično, nego mi na to najviše obraćamo pažnju. Dakle, i kako se sarađuje na ekonomskom planu, tako je, sarađuje se na sportskom planu, pa sjetite se koliko traje Jadranska liga u Košarci, na primjer, sa raznim onim imenima sponzora sarađuje se na, na, naučnom planu. Postoje, to je ono što se ne vidi. To je ono što vodno. se ne vidi. Postoje, je... postoje, direktni sporazum i dva ministarstva za nauku i jako dobri projekti iz toga izađu. Naučnici sarađuju, na kulturnom planu se dobro sarađuje i to prosto treba pomenuti. Ja insistiram da to pomenem i to je ono što je jako važno. To je ono što je jako važno. Dakle, ako pričamo i o ekonomiji, to, ekon, Hrvatski kapital je ušao u Srbiju prije 20. kusur godina. Neke od vrlo važnih e, starih firmi su u rukama hrvatskog kapitala i niko više na to ne obraća pažnju. Tada se malo digla frka, sada više niko ne vodi računa da li je ovaj ili onaj proizvod u stvari u vlasništvu nekakve hrvatske firme. Mislim da to u krajnjem slučaju nije, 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 više, nije više ni važno jer mi prije ili kasnije moramo da shvatimo da su Srbija i Hrvatska i tekako upućene jedne na drugu, bez obzira što je Hrvatska otišla u Evropsku uniju, bez obzira što često sebe poredi sa Srednjom Evropom, a ne sa postjugoslovenskim prostorom, ali te dvije države, to su tržišta koja su nekada bila dio jednog tržišta, te kako su ljudi vezani za određene proizvode i u Srbiji za proizvode iz Hrvatske pa čak i u Hrvatskoj za proizvode iz Srbije i to su neke stvari koje se bez obzira na sve sva naša neslaganja u pogledu prošlosti to su stvari koje se odvijaju i vi prosto ako odete ako odete u prodavnicu u Hrvatskoj vi ćete naći proizvode iz Srbije. Ja sam u Sarajevu recimo, videla dosta proizvode iz Srbije. Postoje radnje koje su baš iz onog doba, da kažem, socijalističkog tako izgledaju. I onda... To nema dileme. Bosna i Hercegovina je jedno drugo pitanje. Da, Tamo je, da, da, dakle... da, ja sam se iznenadila. Da, recimo, Bosna i Hercegovina je jedno najvažnijih tržišta za robu iz Srbije. Bosna i Hercegovina i Crna Gora su najvažnija. Ali Hrvatskoj ne znam da evo to... to, to imate, to imate. Da evo, da ne imenujemo proizvode, ispašće da reklamiramo, ali zaista toga ima. Mi sad možemo da brojimo proizvode, da li je više proizvoda iz Hrvatske u Srbiji ili obrnuto, ja mislim da to ne znači ništa, jer onda možemo tako da brojimo i proizvode, koliko ima proizvoda iz Njemačke na tržištu Srbije, a koliko proizvoda iz Srbije na tržištu Njemačkoj i tako dalje. Neću ideju da uđem, to je Hrvatska sad, svi ove, idu tamo, tako da nije, nije ni to problem. Pa, ali znate kako, imate, imate i u Hrvatskoj one koji kažu, eto, nećemo slušamo narodnjake jer to je, jel te, to je seljačenje i Srbije i tako dalje, ali prosto to su stvari koje koje u krajnjem slučaju nisu važne. dalje, ovaj, oni bi trebali da znaju svoje poreklo pre nego što se ovaj, to, to je neko drugo pitanje. To je, drugu, to je, to je neko drugo Evo, za kraj ću samo da pitam ovaj, još jednu stvar. Mi smo sada imali u avgustu obeležavanje stravičnog masakra u Prebilovcima. I kada govorimo o drugom svjetskom ratu, to jeste sve prethodilo, nažalost, svemu ovome što će se dogoditi u I znamo svi da su komunističke vlasti Jugoslavi prikrivale razmere zločina. Možda je to više pitanje za kolegu Devića, pomenuli smo ga na početku. Ali evo samo da kažemo, da li je primjerena uopšte sada jugo nostalgija među, da kažem, Srbima? Da li je to osjećanje uopšte primjereno? Naravno, bez namere da osuđujemo bilo koga, ali koliko je nepoznavanje istorije i nekih činjenica doprinalo tome, a koliko je ono spavali smo na klopi za vreme tita bilo je super. Pa ja mislim da to zavisi od toga, kako definišemo jugonostalgiju. Um, ukoliko bismo je definisali onako kako bih ja kao istoričar mogao da je definišem, onda ja u tome ne vidim ništa loše. Ali ako bismo je definisali onako kako većina onih koji sebe smatraju jugonostalgičarima je definiše, onda je to... Pa ne, ne znam koji bih otprilike adekvatan termin upotrebio, ali recimo malo naivno ili bespredmetno. I to čak ne ni u kontekstu ovoga što što ste vi uključili u pitanje, već uopšte kao idealizacija e, jednog sistema koji nije zaslužio idealizaciju gotovo ni u jednom segmentu. E sad zašto? Negde do sfere božanstva se ide sa Tako tim. je. E sad zašto? Dakle, šta, šta bih ja recimo vidio kao jugo nostalgiju? Dakle, ja se istoričar i pa Jugoslaviju posmatram kao jednu državu koja je prošla kroz različite faze. Dakle, uz sve promjene, skraćivanja... To je država koja traje od 1918. do 2006. Dakle, jugoslovenska priča traje do 2006. Nije završena sa 1991. ili 1992. Zato što su i Savezna republika Jugoslavija, i Srbija i Crna Gora formirane na jugoslovenskim osnovama, ne na srpskim osnovama. I nisu predstavljale nacionalnu državu srpskog naroda, nego su utemeljene kao zajednica dvije države iz komunističke vizure njihove prošlosti. Ne iz one stare prošlosti prije socijalizma. Dakle, ukoliko tako posmatramo Jugoslaviju kao jednu državu, ako je posmatramo kao realizaciju jedne ideje koju su nosile intelektualne elite prije Prvog svjetskog rata i u Prvom svjetskom ratu, ako je uzmemo kao jednu plemenitu ideju, a ja mislim da ona to jeste bila... Da je to bilo, bila, bilo dobrih modela, koji mogu i danas da se Tako je. Ona jeste bila plemenita. Zamislite to. Mi želimo da na ovom prostoru isparcelisanom stvorimo jednu ozbiljnu i moćnu državu. I stvorili smo je. Dakle, takav vid jugonostalgije ja također je idealistički, s obzirom na jugoslovensko iskustvo. I on je idealistički, ali mogu da ga razumijem. Međutim, jugonostalgija kod nas najčešće znači upravo ovo što ste vi rekli mi žalimo za tim vremenom kad smo bili pioniri, da nam je tita, Titova slika u našoj e, učionici, da polažemo onu pionirsku zakletvu, da možemo da spavamo na klupi, e, da možemo da sa fićom idemo i obilazimo primorje po i tako dalje, trst. po farmerke u Trst i tako dalje i tako dalje. Dakle, to je opet jedna vizura koju većina ljudi koju danas koji danas je daju ili nije živjela u tom periodu, pa sluša od roditelja ili je jako dobro živjelo u to vrijeme pa prosto brani sistem u kome mu je bilo dobro. E sad, imate ljude kojima je bilo dobro i u Saveznoj Republici i Jugoslaviji, ali većini i nije. Imate ljude koji su odlično živjeli u Republici Srpskoj krajini, ali većina nije. Dakle, ovdje prosto je jedna idealizacija jednog sistema, jednog čovjeka i jednog vremena, a od te idealizacije u stvarnosti malo toga zaista imamo. Ako uđemo u ekonomsku sferu, vidjet ćemo da se ta država raspadala i da je u višem, više, većem dijelu perioda svog postojanja u stvari bila ekonomski u jako lošoj situaciji i da je imala samo jedan kratak period koji je bio ekonomski dobar, da je ona napredovala onoliko koliko napreduju i ostale evropske zemlje, malo slabije od zapada, ali malo bolje od istoka, Nije ta, jer prosto mi tu državu najčešće sagledavamo iz vizure kako je bilo u Bugarskoj ili Rumuniji. Hajte da vidimo kako je bilo u Austriji ili Francuskoj ili Tako, Belgiji. Hajte s time drugi. da poredimo. Hajte s time da poredimo pa da zaista vidimo gdje je njeno mjesto. Od te države koja je samo u prvih desetak godina funkcionisala kao jedinstvena država, vi ste već već 50-ih godina, ali ajte da kažemo od 63. -je definitivno dobili jednu labavu konfederaciju koja se de facto raspada po svim šavovima i na kraju nije trebalo da budete i ole pažljiviji posmatrač, a da procijenite u kom će smjeru stvari otići. I onda nerijetko kada mi naiđemo na izvještaj cije u kome neko procjenjuje da će ta država da se raspadne, mi kažemo eto, oni su znali jer su radili na tome. Ne, oni su samo posmatrali kuda sve to vodi. Dakle, i vi sve vrijeme kao Srbin, gdje god da živite, da li u Srbiji, da li u Bosni i Hercegovini, da li u Crnoj Gori, da li u Hrvatskoj, vi posmatrate Jugoslaviju kao vaš državni okvir. Slovenac posmatra Sloveniju kao svoj državni okvir, a Slovenija je trenutno u Jugoslaviji. Hrvat posmatra Hrvatsku kao svoj državni okvir, a Hrvatska je trenutno u Jugoslaviji. E pa ono trenutno je u jednom trenutku nestalo, ali su ostale te države. A mi smo još dugo lutali, a rekao bih da lutamo i danas. I sad, ja razumijem zašto je to kod Srba bilo tako, jer Srbi nose stvaranje i prve Jugoslavije i druge Jugoslavije. I za njih je Jugoslavija zaista njihov okvir, državni. Međutim, nije isto da smatrate državnim okvirom međuratnu Jugoslaviju, koja je centralizowana država, koja ima Karadžorđevića na prestolu, koja je predsjednik vlade uvijek Srbin, koja je sva ministarstva drže Srbi i koja je, kažem, centralizovana država. I da posmatrate socijalističku Jugoslaviju u kojoj je de facto svaka republika, pa i pokrajina, je država za sebe. I jednog dana kada su nama te međurepubličke granice, za koje je Josip Broz Tito rekao da neće dijeliti narode i narodnosti, nego zbližavati, Sad zamislite da granice negdje nekoga zbližavaju. Ja nisam vidio da je Evropska unija recimo pravljena tako što su podizali granice na svakom koraku. Ne, nego su sklanjali granice. To, sta, to sta ovaj, Nema, Nemate ovaj... granica više. Dakle, vi, sad, vi sad pređete na Horgošu i dođete do Amsterdama bez ikakve granice. Mm -hmm. A vi ovdje imate granicu. Naravno, ne zaustavlja vas niko na toj granici, jasno. Ali su to međurepubličke granice gdje se završava nadležnost recimo Zagreba, Beograda sarajeva ovoga ili onoga prosto u tom smislu to jesu granice koje su odjedanput postale međudržavne a mi se u tome svemu nismo snašli jer smo jugoslaviju gledali kao jedinstveni okvir dakle u tom smislu ukoliko je jugonostalgija idealistička želja da na ovom prostoru postoji jedinstvena država naroda koji su međusobno jako bliski sa ciljem da ta država bude ozbiljna cijenjena i poštovana onda je u retu. Ali ako je jugo nostalgija žal za spavanjem na klupama, ja zaista ne vidim zašto bi bilo ko spavao na klupama i ko je spavao na klupama i u ostalom pa i danas možete da spavate na klupama. Strašno je spavati na klupama. Ako ćemo pravo, možete i danas da spavate na klupama i velike su šanse da vam se ništa ne desi. A opet s druge strane... Ili vratimo. Tako je. Ne vidim prosto zašto bi to tako neko radio. A možete jutro da, a možete i u bez ikakvih problema. I najvažnije od svega, dakle, imali smo, i to je još jedno opšte mjesto, imali smo crveni pasoš bez mane, što prolazi grane, a niko nigdje u stvari nije putovao. I ako pitate većinu tih ljudi, sem Trsta i Venecije, ništa nisu obišli, možda Solun, ovaj, kao u boljem životu, da se našalimo, otprilike. Dakle, prosto to je puno idealizacije uh, i odbijanja da se prihvati realnost. Real, realnost je uh, prilično sumorna. I imate vrlo ozbiljnih istoričara i u Hrvatskoj, pa evo i u Srbiji koji su jako ozbiljno počeli da se bave socijalističkim periodom i tu ništa ne djeluje kao što smo naučili, kao što nas uče. se dosta iluzorno iz ove, sa ove ili, ili ne samo distance. to, pogledajte još jednu banalnu stvar i tu ću, tu ću završiti kad je to, pogledajte još jednu banalnu stvar. Ne morate da čitate knjige istoričara, možda su teške, možda su komplikovane, možda su dosadne. Ali svi volimo da gledamo filmove i serije iz tog vremena. Pogledajte bolje život. On je fenomenalna, fenomenalna slika društva i tog vremena. Sve se raspada. Vrlo vjerna slika. Vrlo vjerna A pre toga slika. smo imali one filmove propagandističke sa onim bitkama. Radi. To su druge stvari. To su druge stvari. Ovaj, ali pogledajte, evo samo, svi smo odrastali, svi smo gledali bolje život. Pogledajte kakva je to fenomenalna slika trenutak da on je negde... A mi smo to gledali kao humorističku seriju rata e, pa prva sezona 80, je već 89, 80, 87. Bilo. Prva sezona je 87. I to je u principu vrijeme najveće ja znam krize. Da smo, mi smo to bili u osnovnoj školi. To je vrijeme najveće krize. A posljednja epizoda to je jako interesantno, Posljednja epizoda je emitovana ako se ne varam, jo, 16. 90, juna 1991. E, za datume nemojte držati tačno za riječ. Bez ikakve dileme mjesec i godina su ovako kako sam rekao. Mislim da je 16. jun. Mm -hmm. To je devet dana prije nego što su Hrvatska mm -hmm. i Slovenija proglasile nezavisnost. Zamislite taj trenutak u kome je to emitovano. Dakle, samo je dovoljno da pogledate naše filmove i serije koji su vrlo kvalitetni, mm -hmm. koji odlično daju sliku društva u kome, i vremena u kome su stvarani i vidjet ćete da je to daleko od vremena spavanja na klupi, crvenog pasoša i ekonomskog blagostanja. Pa I toplista na bila jedna ovako vizionarska, nažalost. Jeste? To se kasnije ispostavilo. Pogledajte, Ili... pogledajte kako je u tesnoj koži fantastično uh, procijenjeno kako će ići privatizacija. Fenomenalno. Hvala puno što moj gost. Vidimo se na jesen s nekim novim temom. Hvala vama na pozivu još jedan put. Poštovani gledalci, hvala što ste bili sa mnom večeras. Vidimo se sljedeće nedelje. Prijetno večer.